sam Petra Oršuš, imam 18 godina, dolazim iz Pribislavca, sela kraj Čakovca, pohađam srednju školu Prelog, učenica sam opće gimnazije i samohrana sam majka. Kad sam saznala da sam trudna sa 17 godina, bilo mi je jako teško, zato jer nisam znala kako će reagirati moji roditelji, a najviše učenici i prijatelji iz razreda. Noa ima 9,5 mjeseci, imali smo 2 operacije i još nas 2 čekaju. Na prvoj operaciji operirali su kralježnicu, druga operacija je bila nakon 3 mjeseca, postavljali su drenažnu pumpicu. Čeka nas operacija resekcija anastomoze uretre i treća operacija bi bila 2. godine zbog stopala. Predviđanja su takva da rečeno mi je da će Noa stajati na nogama, ali što se tiče hoda to će biti uz pomagalo, bile to štake ili guralica. Otac djeteta se nije najbolje ponašao prema meni nakon poroda, a tako ni prema mojem djetetu. Smatrala sam da nije dobar za dijete i da, iako ću biti samohrana majka, da ću pružiti njemu najbolje što mogu. On se okrenuo nekom svom poroku i tako je ostalo. Odlučila sam ostaviti ga i pružiti najbolje što mogu svojem djetetu. Dvoumila sam se oko abortusa zato jer bila sam jako mlada i nesigurna. Da li ću ja uspjeti, da li ću ja sve to moći podnijeti, da li ću se znati brinuti dobro o maloj bebi. Međutim, ipak sam se odlučila ne abortirati zato jer to je ipak stvarno malena beba. I smatram da nisam imala pravo prekinuti nečiji život. Bilo mi je neugodno dolaziti u školu u drugom stanju, zato jer sam znala da će biti neugodnih pogleda i da će uvijek neko govoriti o tome. Dok sam bila u drugom stanju nije mi bilo teško obavljati sve školske obaveze. Međutim, sad je malo teže, priznajem, ali nekako uspijevam. Mladi u romskom naselju nemaju neku perspektivu. Rijetko koji roditelji potiču svoju djecu na učenje i na školovanje. Predrasude prema Romima me zabrinjavaju radi mojeg zaposlenja u budućnosti, jer smatram da će uvijek to što sam po nacionalnosti Romkinja biti ispred toga da sam školovana. Iz onoga što mi se do sad dogodilo u životu, naučila sam da svijet odraslih nije lak kao što mislimo dok smo mali i da stvarno ima puno peripetija u životu, ali da sa željom i upornošću možemo postići sve što želimo. U budućnosti se definitivno namjeravam preseliti s Noom za njegovo dobro i puno ga poticati na učenje, jer će on samo pameću moći zaslužiti sebi sve što treba. Također namjeravam završiti fakultet jer svojim školovanjem ću njemu još više pomoći. Za sve one koji se nalaze u teškoj situaciji, za one koji nemaju podršku, za one koji se dvoume i koji misle da neće uspjeti, želim poručiti da ne odustanu od svojih snova, neka budu ustrajni i uvijek gledaju pozitivno i sav trud će se na kraju isplatiti. Ja sam Petra Oršuš, 18-godišnja samohrana majka djeteta s posebnim potrebama. Ako ja vjerujem da ću uspjeti, vjerujte i vi.